otvoreno pismo podrške organizacija civilnog društva Mireli Čavajda. Draga Mirela, protekle godine naučile su nas da na malo što možemo računati ako ne računamo jedne na druge. Upravo zato ti pišemo kako bismo ti uputile riječi podrške u ovim za tebe i tvoju obitelj iznimno teškim trenucima. Tu smo uz tebe pri svakom koraku. Nisi sama. Zajedno ćemo se boriti da dobiješ ono što ti zakonom pripada. Ne možemo zamisliti koliko je teško u 24. tjednu trudnoće doznati da plod koji nosiš i želiš ima agresivan tumor zbog kojega možda neće dočekati ni dan svog rođenja. Žao nam je zbog boli koju osjećaš. Žao nam je što živimo u državi koja nečiji svjetonazor stavlja ispred dostojanstva, zdravlja i života žene i djece. Žao nam je što je tvoja patnja postala tema od javnog interesa. Žao nam je što si primorana skupljati mrvice snage kako bi se borila za nešto što si trebala dobiti i bez pitanja. Pravo na pristup zdravstvenoj skrbi nije i ne smije biti svjetonazorsko pitanje. Ovo nije samo tvoja borba. Ovo je borba svake žene, svih nas, naših kćeri i unuka. Zato smo tu, ujedinjene u solidarnosti jedna s drugom. Izražavamo ti poštovanje zbog snage koja te vodi, kojom uspijevaš čvrsto stajati pred gigantom koji u pitanje dovodi pravo tebe i tvog djeteta na dostojanstven, zakonom zajamčen zdravstveni tretman. Hvala ti za hrabrost da istupiš u svom najranjivijem životnom periodu. Hvala ti za upornost koja se osjeća iz svake tvoje riječi. Hvala ti što nisi pognula glavu na nasilje kojem si bila izložena. Hvala ti što si odlučila reći ne i vlastitim primjerom pokazati da žene imaju pravo tražiti bolje, pogotovo kad bolje nije ništa više od onoga što im zapravo pripada. Draga Mirela, ti najbolje znaš da za situaciju u kojoj se nalaziš nema jednostavnog rješenja, nema dobrog rješenja, nema univerzalnog rješenja. Pa ipak, pristup zdravstvenoj skrbi, optimalna zdravstvena skrb koja štiti dostojanstvo žene, djeteta i cijele obitelji, dio su rješenja. Hvala ti što se zalažeš za to da takva skrb bude dostupna svima kojima je potrebna. Ponavljamo, ovo nije samo tvoja borba, ovo je borba svih nas. Stojimo u solidarnosti s tobom i sa svakom ženom koja je bila, jest, ili će tek biti uskraćena zdravstvena skrb. Stavljamo na raspolaganje sve naše resurse kako bismo osigurali pravdu za sve žene u Hrvatskoj. Danas, sutra i zauvijek. Zahtjevi organizacija civilnog društva za dostupan, siguran i legalan prekid trudnoće u Hrvatskoj. Poštovani premijeru Plenkoviću, poštovani ministre Beroš, obraćamo vam se povodom aktualnog slučaja uskraćivanja trudnici prava na prekid trudnoće temeljem medicinskih indikacija koje upućuju na tešku bolest djeteta nespojivu sa životom. Smatramo da zdravstvena zaštita koja se pruža u takvim situacijama treba maksimalno štititi dostojanstvo žene i ploda. Mora umanjiti patnju koliko god je to moguće. Spriječiti daljnju traumatizaciju žene i obitelji, ali nadasve pružiti ženi pravovremene i točne informacije o medicinskim opcijama koje su joj nužne radi donošenja odluke koja je za nju u tom trenutku najbolja. Organizacija civilnog društva u Republici Hrvatskoj različite po svom djelovanju, no ujedinjene u solidarnosti sa svim ženama kojima sustav uskraćuje zdravstvenu skrb, ističu zajedničke zahtjeve prema institucijama vlasti čije se ispunjenje traži u najkraćem mogućem roku. Hitno osigurati odgovarajući medicinski postupak prekida trudnoće Mireli Čavajda u okviru i o trošku zdravstvenog sustava Republike Hrvatske, te utvrditi odgovornost i sankcionirati odgovorne za propuste u pružanju pravodobne i odgovarajuće skrbi. Od ministra Beroša i premijera Plenkovića zahtijevamo da javno potvrde da će Mirela Čavajda dobiti odgovarajuću skrb o trošku Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, koja će osigurati kvalitetnu zdravstvenu skrb tijekom prekida trudnoće u skladu sa suvremenim medicinskim metodama i važećim međunarodnim standardima medicinske struke, medicinskom indikacijom i zahtjevom Mirele Čavajda.